Poštovane dame i gospodo, dobrodošli na sami kraj 8. Zrim festivala večerašnjim koncertom. Zaključujemo jednu lijepu glazbenu šetnju po našoj vrijednoj kulturnoj baštini koju smo počeli još 7. svibnja i evo 13. koncert do danas, već jedna lijepa produkcija i šetnja od Gline, Hrvatske Kostajnice, Volodera, Siska, Ozlja, čak smo i u Ozlju bili, Gornjeg Viduševca, Petrinje naravno, i evo nas u prekrasnom hrvatskom Čuntiću gdje uvijek volimo doći, gdje imamo našeg patera Petra koji je sjajan domaćin i koji uvijek okuplja oko sebe ljude, zbog čega, eto, zbog njega zapravo nekako i zbog ove prekrasne crkve Svetog Antuna Padovanskog, ovog prekrasnog kraja koji zaslužuje puno više pažnje. Tu se okupljamo kako bismo privukli pažnju i fokus onih koji bi trebali vidjeti i više dati za ovaj prostor, za kulturni život ovoga kraja. Kulturna baština na ovim prostorima svjedoči o tome da su nekada ovdje bili centri kulture. Znači, ne u onim mjestima i gradovima gdje se danas okupljamo, nego upravo na ovakvim mjestima. I zato ima svoju vrijednost što se svi, evo, što smo se i danas u ovom broju okupili ovdje. Dan je takav kakav je. Kišan dan, ali za kraj festivala imamo zapravo sjajan uspjeh da smo prvi puta uspjeli ovih 16 godina kišu dobiti tek na kraju, a da nas nije pratila od početka pa cijelo vrijeme. Gotovo je, tako da smo jako zadovoljni. Puno vam hvala što ste unatoč ovom vremenu potegnuli u Hrvatski Čuntić i došli na koncert kojim, evo, zaključujemo prvi dio festivalske sezone Hrvatske udruge Ars Organicistice. Drugi dio kreće krajem 6. mjeseca. Održat ćemo Festival drvenih kapela Santa Barbara i Laiklika festival. Dakle, festivalska sezona ove udruge sada se održava od Une pa sve do Jadrana. I u tom prekrasnom prostoru naše lijepe domovine promoviramo našu vrijednu kulturnu baštinu. Zahvaljujući Ministarstvu kulture i medija Republike Hrvatske, koje je pokrovitelj i 16. Međunarodnog orguljaškog festivala i 8. Zrim festivala, a isto tako podržava i ostale naše projekte. Također pomaže nam i Sisačka biskupija, Sisačko-moslavačka županija, većina gradova u kojima gostujemo. Moram istaknuti da je i Petrinja i Glina, dakle gradovi koji su itekako stradali, prepoznali naše projekte i podržali ih, isto tako i Hrvatska Kostajnica. Općina, Dvor, dakle, svi gdje god smo bili, osim grada Siska, su podržali naše projekte. Isto tako, kad već zaključujemo ovu cijelu jednu festivalsku priču, treba istaknuti da nam pomaže i Hrvatsko društvo skladatelja ZAMP, da su nam i Družba braća Hrvatskoga Zmaja pomogli u Ozlju, da nam je pomogao Laudato TV i Hrvatska katolička mreža koji su naši medijski pokrovitelji, isto tako Novi Sisački tjednik, Radio Sisak. Dakle, imamo medijsku pažnju koja je potrebna da se cijela ova naša priča proširi i izvan lokalnih granica. Ono što valja isto tako istaknuti, te lokalne granice smo daleko premašili i time što imamo interkontinentalnog medijskog pokrovitelja u Japanu. Dakle, ove naše sve projekte prati i publika u Japanu. Eto, jako mi je drago večeras po prvi puta u festivalskom programu ovih 16 godina predstaviti ansambl kakav još do sada nismo imali prilike čuti. To su sve mladi, sjajni ljudi, neki od njih su i porijeklom Ukrajinci. To je isto tako važno reći, jer upravo smo htjeli na taj način, ne birajući strane, nego birajući umjetnost i birajući umjetnike, pozvati u goste ljude kojima je potrebna podrška i naše molitve, i na neki način, odnosno na taj konkretno način, poručiti iz ovih naših ranjenih krajeva
svijetu mir. I to lijepo vas molim da srdačnim pljeskom pozdravimo Kalamovski kvintet u kojem ćemo slušati Katarinu Grubić na oboji, Jaroslava Sadovija na klarinetu, Rudu Mimicu na bas klarinetu, Matka Smolčića na fagotu i Aljaža Razdevšeka na saksofonu. Hvala vam.
potaknuti hrvatske skladatelje da rade za ovakvu vrstu ansambla.
sad ove godine zapravo surađujemo sa čak 7 skladatelja koji će nove kompozicije napisati i uključiti u njih par roženica, odnosno sopela, znači u primorju se zove sopela, u Istri roženice, jedan autentičan instrument, a ideja tog celog pothvata zapravo potiče od kompozicije Borisa Kotondokova nad sviravanjem. Mislim, mogu iz svog iskustva reći da takve stvari jako rijetko se vide u glazbenoj literaturi i da taj potvrd uopće da pristupi spajanju klasičnih i tradicionalnih instrumenta zapravo jako vizionarski. I kasnije ćemo imati još jednu proizvedbu koja uključuje ove instrumente, a sada ćemo poslušati zapravo što on htio reći. Samo možete malo dati sekundu da malo ugodim. Dosta su zahtjevni po pitanju vlage i svega. Thank you.
Sada vam dolazi ova proizvodnja koju sam najavio. A sad za svih pet. Thank you.
Thank you.
draga Valentina, da vas nema, ne bi bilo niti Zrinfesta. Neko vama također mora zahvaliti za sve ove godine što ste davali sebe u Zrinfestu i što ste nam priređivali ugodne večeri, poslijepodneva, susrete na koje smo eto ponekad došli, ali uvijek smo vas imali u sjećanju i mislima. Hvala vam još jednom za sve što ste činili svih ovih godina. Festivalska sezona se nastavlja, kao što sam vam već i rekla, sa festivalom drvenih kapela. Pratite i like linka festivalom, a vidimo se i do godine. Mislim, ovo ne znači da se ne vidimo više, vidimo se i do godine, iako Bog da i sljedećih godina, tako, kako sa našim umjetnicima, tako i vi svi međusobno ostajte blagoslovljeni u miru i vidimo se do godine. Hvala, laku noć.